Pozdrav ljudi, što ima kod vas? Jučer je bilo naša utakmica Brazil protiv Hrvatska. Da, što Brazilci mislili u jučerašnjoj utakmica, da, mislim da možda dobro sam rekao. I ljudi, bilo je dobra utakmica. U zadnji video rekao sam da Hrvatska je favorita i zbog Brazil nije tako dobro. Brazil puno promijeni izbornik, a također nema dobri rezultate. Imamo jako dobro igrače, ali ne funkcionira kad igrači su zajedni i tako, ne znam. Ima mnogo stvari, ali samo u zadnji, 8 mjeseci za Brazil igra bolje. Ali da, teško je, zato ja mislim i Hrvatska ima dobra ekipa, jako dobra ekipa. Samo izgubi 6 utakmica, ako se ne vara, poslije 2022 na svjetskom prvenstvu. I on misli, ok, Hrvatska ima više samopouzdanje, ima više Hrvatska ima dobre posao. Kako se kaže? Hrvatska je ne samo rezultata, ali performance, kako se kaže performance, nego Brazilu. I zato ja mislim da i također Hrvatska ima Modrić i puno dobri. Vušković je zvijeh. Kako dobra igrač, kako dobra igrač. I da, prva stvar, prvo polovrijeme Brazil igra bolje, Livaković obrani 2-3 prilika i Livaković je super, fantastično je. Brazil ima više prilika, ali Hrvatska nije samo bila na bunke, ne. Hrvat kaže bunke. Ne samo obrani, Hrvatska također ima neke prilike. Ja sjećam se da ima prilike koje Kramarić i kako se kaže, udara, ali nije bilo u gol zbog lopta, kako se kaže, netko brani, ne znam, mislim da je Marquinhos. Ali da, Brazil je igrao bolje prvi polovrijeme, ali Hrvatska dobro, kako se kaže, dobro reagira. Kužiš? Teško za... Nikad nisam mislio da ja razgovara u brazilski i hrvatska utakmica na hrvatskom jeziku. Pa da. I u zadnji minut Vinicius Junior, Brazil ima kontranapadu, jako brzo kontranapadu. Vinicius je jako dobar igrač, kao što vi znate. I bola i Vinicius asistira Danilo je iz Botafogo, to je moj klub u Brazilu i bio sam sretan zbog ovo da vidim moj igrač koji igrao za moj Botafogo, za moj klub. Da, bilo je posebno trenutak za mene. U drugo polovreme Hrvatska i Brazil normalno je napravili puno promjeni, puno igrača promijeni i mislim da Hrvatska je bilo bolje na drugo polovrijeme. Ima više lopta, Hrvatska ima 55% posjedni lopta. Brazil nema puno prilika. Samo poslije Hrvatska gol. I Hrvatska, ako se ne varam, u 84 minuta Hrvatska zabiju gol. Da, čudno je Bento je
naš golman nije bilo je katastrofa. Bilo je katastrofa, nemamo Livakovića u gol. Bento nije tako dobro. Hrvatska zabio gol. I poslije nekoliko minuta Endriki pao na, kako se kaže, area. I sudce kaže da je penal. I nije bilo penal. Nema smisla, katastrofa. Ja ne znam da, VAR ne želi intervencija, možda VAR ne želi puno intervencija na svjetskom prvenstvu, ali bilo je čudno. Nije dobro, Igor Thiago zabio gol, Brazil nema, kako se kaže, nema vez s tobom, naravno, s tobom. Nema vez s ovom. Da, mislim da je to. I da, nije bilo pošteno. Brazil zabio 2-1. Ovdje u Brazilu svi komentarima, svi ljudi kažu da nije bilo penal, nema smisla. Ali da, kako je, tako je. Što. I poslije toga ima drugi kontranapadu, Endriki, dobra lopta za Martinelli zabio 3-1. I poslije imamo drugi priliku, Hajan je jako dobar igrač koji igra u Bournemouth now. Ali prije Hajan igra u Vasco da Gama i Hajan uskoro zabio 4, ali Livaković je bilo najbolji igrač u Hrvatska. Ali da, onda za mene Brazil igrao dobro i također Hrvatska igrao dobro. Ja vidio sam mnogo ljudi žaliti da Hrvatska nije bilo tako dobro i taj bla bla bla, ali Hrvatska nije 100%. Na primjer, nema Kovacić, nema Gvardio. Da, nema, neki igrači su ozlijeđeni. To je normalno, kao Brazil također. I tamo je samo, imamo 3 mjeseca za svjetsko prvenstvo i mnogo stvari se dogodi i to je samo prijateljska utakmica, nije tako važno. I da, i također ljudi u Brazilu kažu da Hrvatska igra ali jako dobra u taj utakmica. Onda, da, mislim da je bilo možda pravi rezultati 1-1. Brazil, ali samo Brazil, ako penal ne postoji, Brazil pobjedi 2-1. Ne mislim da možda ako penala ne se dogodi, možda Hrvatska zabiju drugi gol, Brazil drugi gol, ne znam. Da. To je ako ne postoji. Ali nije bilo penal, nije bilo pošteno, nažalost. Također kad smo sjećali a u 2014 da također nije bilo penal u Fredi i Nakamura, nije Nakamura, Nishimura, pa da, nije dobro. Onda nadam se da Hrvatska i Brazil će ima dobri rezultat u svjetskom prvenstvu. Će biti super ako Brazil igra protiv Hrvatska na finalu. Će biti super. Kao što sam rekao, ja želim da Hrvatska uspije u svjetskom prvenstvu. Zbog ja želim Hrvatska ima prvi naslov. Već sam vidio Brazil uspije u svjetskom prvenstvu i ja želim sad vidjeti Hrvatska. Zato. Ali ta utakmica je bilo teško za mene da ja navijam za moju zemlju, Brazil, ali u isto vrijeme nije dobro da kad vidim Hrvatska
dobili gol? Ima smisla? Ok. Ljudi, to je to. To je to, ljudi. Hvala puno na strpljenju. Moj hrvatski, ja nastavim učim hrvatski. Naučio sam svaki dan i tako, ne mogu predati. Nadam se da bit ćemo jako dobro na svjetskom prvenstvu. Ja mislim da, pogotovo da želim Modrić ima Modrići kraj karijera. Modrić je legenda, jedan od najposebnijih igrača iz svih vremena za mene. I da, to je to, ljudi. Ljudi, vidimo se u izgledati video. Izretan Uskrs za svima. Nadam se da Bog i vaš blagoslovio. I samo puno sreći i zdravlja za vaš obitelj. Ok? Vidimo se u izgledati video. Živela Hrvatska!